Evo, pred nama je deveti Dioniz pod nazivom Igrom do različitosti. I evo, on će biti održan od 16. ožujka do 20. dijelom u Osijeku, ali ja bih rekao jednim većim dijelom ovdje u gradu Đakovu. I grad Đakovo i ove godine postaje centar, da tako kažem, mladih teatara, mladih kazališta Europe. Ono što želim poručiti u svakom slučaju da evo, posebno i građanima Đakova, ali i onima koji budu pratili putem medija, da slobodno dođu na ovaj deveti Dioniz, da pogledaju evropska dostignuća u mladim kazalištima i da definitivno ispune, dakle, ove dvorane, igraonice, radionice, kazališne predstave, da bude što više gledatelja. Želim poručiti i novom ministru kulture, kojeg sam dao i podršku vezano za ove određene neprofitne medije, da evo, jedan dio tih ušteđenih sredstava usmjeri i prema Dionizu i prema drugim kulturnim događanjima ovdje u gradu Đakovu. Kao gradonačelnik želim svim sudionicima ugodan boravak u gradu Đakovu, a vama da i medijski popratite sve te predstave i sva događanja. Upravo ovdje u Đakovu promoviramo i potičemo i upozoravamo kako pokrećemo novi specijalistički studij kreativnih terapija. Dakle, to možemo reći da se na ovaj način onda i Đakovo nekako lijepi uz umjetničku akademiju, postajući sveučilišni grad, neću reći lijepi, već otvara mogućnost da se i ovdje možda neki slični studiji pokrenu s nama ili s nekim drugim u koordinaciji. Tako da na ovom našem Dionizu koji je zamišljen pod temom Igrom do različitosti, mi ćemo kroz različite radionice, kazališne predstave, slikaonice u različitim prostorima Osijeka i Đakova promovirati art terapiju, drama terapiju, muzikoterapiju, terapiju plesom i pokretom. Izuzetno smo sretni i ponosni što će uz kazališne akademije, 9 kazališnih akademija koje će se predstaviti svojim ponajboljim ispitima na sceni đakovačkog kina, gdje uvijek toplo budu dočekani od publike, što đakovačke, što gosti u koju dođu, možemo upriličiti niz radionica u udrugama, kako u Osijeku, tako i u Đakovu. Vjerujem da će ovogodišnji festival zaintrigirati javnost upravo zbog toga, jer umjetnost jest tu da nas oplemeni i na neki način kroz terapiju pomognemo drugima da participiraju u umjetnosti, jer umjetnost jest demokratična, za sve otvorena i svima potrebita. Tako da je jedna lijepa misija ostvarena ovim programom, a posebno nas raduje što će to živjeti kao studij i mislim da će svi koji se bave već sa potrebitima naći tu mjesta, i vidimo da se prijavljuju na radionice veliki broj ljudi iz okruženja na ove specijalističke radionice, i vjerujem da ćemo opravdati svoje postojanje i ove godine ne samo umjetnošću kazališnom u Domu kulture ovdje, nego i upravo na radionicama u udrugama i institucijama. U ovom letku imate primjer svih i raspored i opise radionica, znači gdje se mi kao festival ove godine otvaramo prema zajednici. Znači, ove radionice po rednim brojima, kao što ih vidite, imamo i 29, su radionice koje se održavaju u institucijama. Znači, imamo konkretno u Đakovu, to je u osnovnoj školi Vladimir Nazor, u ovim odjeljenjima za djecu s posebnim potrebama, u udruzi Amadea i u udruzi sa osobe sa mentalnom retardacijom, gdje imamo gospođu Konjari kao predstavnika.
Zapravo se radi o tome da mi kroz ove radionice pokušamo javnosti pokazati što to je dramaterapija, art terapija, terapija pokretom i likovna terapija, jer zapravo se radi o potpuno novim zanimanjima u Republici Hrvatskoj. Mi smo doveli strance, znači od stručnjaka za likovnu terapiju imamo profesora sa George Washington University iz Amerike koji nam dolaze, za dramaterapiju imamo profesoricu iz Londona koja dolazi, znači jedan široki spektar njihove biografije imate sve u prilogu, jer se radi o stručnjacima kojih na našem području nema. Ovo su zapravo ogledne radionice od 2 sata, na koje pozivamo zajednicu da dođe, da vidi što to je, prije nego što možete sa sigurnošću reći da li vas takav program u budućnosti u našem obliku specijalističkog studija zanima. Ovaj drugi program su inače onaj uobičajeni dio festivala Dioniza koji bi, znači ovo sve bonus, ovo je bio uobičajeni dio našeg festivala gdje mi imamo razmjenu iskustava između umjetničkih akademija gostujućih koje dolazimo, s time da i tematike njihovih radionica su zapravo vezane za terapijsko djelovanje umjetnosti. Tako da u smislu prezentacije tematike ona je zajednička i slična, s time da jedan dio je zapravo ono gdje mi propitkujemo iz jednog akademskog stanovišta, a ovaj drugi je zapravo otvaranje prema zajednici. Mene je izuzetna čast zapravo što ste vi nas prepoznali kao nekoga kojem će jako dobro doći te radionice, budući da mi imamo štićenike koje, ja ne bih rekla da su oni invalidi, nego štićenici koji i sa različitim problemima, a mislim da ovaj dio, taj vaš umjetnički, će najviše pomoći onima koji imaju problema sa komunikacijom. Još jedan put se zahvaljujem i moram reći da mi imamo glazboterapeuta, ali završenog glazboterapeuta na defektološko-rehabilitacijskom fakultetu u Zagrebu, a ovaj dio dramski, ja se nadam da će se neko od naših terapeuta koji jesi u udruzi odlučiti i možda upisati vaš specijalistički studij, i pozivam vas da i sljedeće godine nas prepoznate. Još jedan put hvala. Stvari, šta je bit tu sad, koja je uloga medicine, upravo taj terapijski segment, odnosno znači primjena umjetničkih sfera u svrhu, ja ne bih rekla baš potpunog iscjeljenja, ali znači u svrhu primjene terapijskih čimbenika. Naime, kroz dugi niz godina je observirano i primjećen taj blagotvorni, odnosno pozitivni učinak svih umjetničkih segmenata, odnosno svih umjetničkih aktivnosti na poboljšanje razine funkcioniranja, na olakšanje određenih psihičkih tegoba i tako dalje. Tako da smo mi, evo, ja se usuđujem reći, prvi u Hrvatskoj oformili, odnosno strukturirali i postavili na noge jedan ovakav poslijediplomski specijalistički studij sa svim ovim segmentima koje ste čuli od kolega, od profesorice Sablić-Tomić, docentice Pacek, gdje mi sa ovim našim kliničkom perspektivom, odnosno znači sa jednom drugom terapijskom sferom, znanstveno utemeljenom, medicinskom, iskorištavamo na neki način, odnosno postajemo partneri sa jednom totalno drugom strukom, sve u smislu poboljšanja boljitka i poboljšanja razine funkcioniranja bolesnika. Kad kažem bolesnika, to ne mora nužno biti pravi naš psihički bolesnik, nego naprosto svih osoba koji imaju poteškoće u psihičkom funkcioniranju. To su razno razne dijagnostičke kategorije, od onih banalnih kriznih stanja, poteškoća u funkcioniranju na nekakvoj, mi kažemo, površinskoj razini, do onih stanja gdje je potrebno malo i dublje zagrebati, malo duže s njima i malo detaljnije raditi.